bivša učesnica elite, Anđela Šparavalo, nakon više mezečnih ratova sa majkom i ocem zbog istopolne veze sa Bojanom Pavlović, sinoć se vratila u rodnu kuću u Aranđelovcu. Anđela je sve šokirala novim oglašavanjem na društvenoj mreži Instagram, otkrivši da ju je Bojana ostavila na spavanju i pobegla, te je do koskra skrinkala svoju, sada već bivšu, devojku. Sada je nekadašnji zadrugar Aleksandar Anđelić, poznatiji pod nadimkom ACE Kockar, odlučio da se oglasi za domaći mediji progovori o ovoj temi koje je uzdrmala javnost. On je otkrio da li zna da su raskinule popularne reality takmičarke i da li se čuo s njenom majkom Aleksandrom, s obzirom na to da je nedavno izjavio da se s njom čuje i dan danas, nešto sam gledao, slali su mi. Znaš šta je bilo? Juče, ne znam kad sam video, poslao mi je drugar da su me njihove stranice izbacivale, pa su krenule na mene jer su dobile informaciju da sam pisao njenoj mami, ja sam ih demantovao. Oko jedan, dva ujutru su te stranice počele da mi pišu poruke, meni je bilo dosadno i ja ušao s njima u prepisku, na kraju su mi se izvinile i da sam bio u pravu i da sam dobar dečko kada pustio aleksandri pustio poruku napisao sam vidim da je anđela kući nek se javi slobodno ako bude htela onako prijateljski dostavit ću ti prepiske sa nekim fan stranicama da ne bude da sam pisala ona mi odgovori važi uredu rekao je aleksandar a odmah smo ga upitali da li sada kada mu je otvoren put ka tome da je osvoji i kada je slobodna će se potruditi da bude njegova rekao je za pink RS koliko je slobodna to je pitanje i šta se dešava i šta ona radi, da li opet nešto folira i tako dalje, može da se ukaže prilika da porazgovaramo i popijemo piće i to je što se mene tiče, najviše, nikad ne reci nikad, ja nikad ništa ružno o njoj nisam rekao, čak sam je i branio svuda. Doći će taj trenutak kada će joj svi okrenuti leđa, ja sam tu, rekao je Esije, za sam kraj otkrio je kakva energija je vladala na superfinalnoj žurci sa Nenadom Macanovićem Bebicom, s kojim je već dugo u medijskom ratu, kao i sa samom Bojanom i Anđelom, Lakić i ja smo se smejali na žurci, on je prišao i javio se svima, nije mi ruku pružio. Da je pružio ruku, pružio bih i ja. Posle pola sata oni i Tijadora staju pored mene, ja sad samo čekam. Mislio sam da će biti nešto sigurno, međutim nije. Iskulirao je. Pa posle toga sednu Bojana i Anđela, ja rekoh: "Šta se ovo dešava?" Niko mi se nije javio, rekao je Aleksandar: